Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. U drugom mjesecu, 9. veljače 2023. u emisiji Otvoreno, HDZ-ovac Mažar se hvalio i tvrdio da se Hrvatska poboljšala na svjetskoj listi percepcije građana o korupciji pravosuđa. Moguće je da smo se i poboljšali, možda se ovi par afričkih ili azijskih država poboljšalo u toj percepciji, ali ono što je činjenica da je Hrvatska zadnja po percepciji korupcije pravosuđa i percepciji neovisnosti pravosuđa u Europskoj uniji. U posjedu sam novog izvješća, dakle Europske unije, Europske komisije o neovisnosti pravosuđa za 2023. godinu, u kojoj 75% hrvatskih građana vjeruje da se politika i vlast miješaju u neovisnost pravosuđa. 75%. I tu smo po toj ljestvici najgori u Europskoj uniji. I evo, želim s ovog mjesta iskoristiti priliku, dakle i ove činjenice, da pozovem predsjednika Odbora za pravosuđe, Mišela Jakšića, da na dnevni red Odbora za pravosuđe stavi izvješće o stanju sudbene vlasti predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića. On to može učiniti i bez zastupnika vladajuće većine, a onda kada se to raspravi na Odboru za pravosuđe, očekujem da to izvješće predsjednika Vrhovnog suda dođe i na plenarnu sjednicu. Dakle, s ovog mjesta pozivam predsjednika Odbora za pravosuđe. Ja se nadam da će on ovu sugestiju prihvatiti. Nadam se da neće štititi ovo HDZ-ovo korumpirano pravosuđe. Vidjeli smo i ovim zadnjim odlukama, odnosno zadnjim medijskim napisima koji su bili u Jutarnjem listu, gdje su dvije iskusne novinarke analizirale presude vezane uz ova posvojenja iz Afrike, gdje se pokazalo na koji način funkcionira hrvatsko pravosuđe, ali to je samo jedan mali detalj. Svi dobro znamo koliki su problemi u hrvatskom pravosuđu i tko je za to odgovoran. Tako da ove izjave koje smo imali od strane vladajući da se Hrvatska nešto poboljšala, vidimo da je Hrvatska na začelju. Umalo smo postali pobjednici ove Lige nacija i zapravo prvi u Europi što se tiče nogometa, ali izgleda da smo što se tiče percepcije pravosuđa na začelju, na dnu Europske unije. Ako ima kakvo pitanje, tu sam na raspolaganju. Vezano uz temu ili van teme? Može li onda pitanje